isto malo konteksta, dakle cijena, porast cijena za kućanstvo u glavnim gradovima Europske unije. Mi smo opet predzadnji, što u ovom konkretnom slučaju je dobro. Možda nije dobro po svim statistikama biti predzadnji, a ovdje je dobro. Što znači da je porast prosječne cijena plina u Europskoj uniji bio 92%. Govorimo o kućanstvima. U Hrvatskoj je porast cijene plina bio samo 13%. I na ovaj način, ponavljamo, osigurali smo više nego priuštive cijene plina za naše građane i za njihove kućne proračune. Vidite u postupku u Europskoj uniji 131 euro po megawatt satu, u Hrvatskoj 41 euro po megawatt satu. Možemo da. Cijena za kućanstvo, javni neprofitni sektor, dakle ostaje ista cijena, izravni popust na računu za kućanstvo koja koriste plin, riječ je o 30 eura po megawatt satu, popust je na računu naveden u posebnoj stavci, vrijednost ove mjere je 95 milijuna eura. Možemo dalje. Cijena za kućanstvo zadržava se do 1. travnja 2024. Dakle, mali podsjetnik. Vidite, ovaj prvi stupac, trenutna cijena da nema mjera vlade. Trenutno. Po trenutnoj metodologiji HERA, 41 plin, 7 distribucija, 7 opskrba, 14 eura PDV. Ona je manja za 35%, jer ovaj 41 se zbog mjera vlade, to na prethodni slajd, smanjio na 28 eura, pa je 7 ostala distribucija, 7 opskrba, a plin smo smanjili sa 25%, kao što se sjećate, na 5% i produžit ćemo tu privremenu stopu PDV-a na plin idućih godinu dana. Da je ostala stara metodologija HERA, onda bi ovaj srednji stupac koji piše 63 bilo 106. Isto važno. Hvala. Ajmo dalje. Potpora za poduzetnike kada je riječ o plinu, ostaje cijena ista za poduzetnike s prosječnom godišnjom potrošnjom do 10 gigawatt sati, iznos potpore 0,099, ostvaruje se vaučerom, aplikacijama Mikro, svi su upoznati na koji način funkcionira ta subvencija, vrijednost je 55 milijuna. Možemo dalje? Idemo na porezne olakšice na energente za grijanje. Oni su vrijedni 35 milijuna eura. Snižena stopa PDV-a, dakle sutra će ministar Primorac predstaviti promjene zakona o PDV-u. Idemo na PDV od 5%, kao što sam malo prije rekao, za isporuku prirodnog plina, za grijanje iz toplinskih stanica i za isporuku ogrjevnog drva, peleta, briketa i sječke. Dakle, 35 milijuna eura vrijednosti. Smanjene trošarine na gorivo, 133 milijuna eura. Ovo je visina potpore po litri goriva. Dakle, one trošarine koje mi svaki mjesec produljujemo odluku kao vlada. Možemo dalje. Ograničenje cijene toplinske energije, 267 milijuna eura. Dakle, ostaje nepromijenjena jedinična cijena toplinske energije za sve toplinske sustave za vrijeme trajanja uredbe, za kućanstvo i za poduzetnike, za centralni i zatvoreni toplinski sustav. Tu je obuhvaćeno oko 160 tisuća kupaca. Ovakav sustav postoji u Zagrebu, Osijeku, Sisku, Zaprešiću i Velikoj Gorici. Možemo dalje. Drugi dio, zaštita od inflacije, paket je 169 milijuna eura. Najprije potpora umirovljenicima, koji su nam posebno važni i o kojima vodimo računa i to u svim paketima mjera koje smo do sada donosili. Ovdje bi išli sa jednokratnim naknadama, dakle skoro 700 tisuća umirovljenika sa ukupnom visinom mirovine do 610 eura. Isplate će biti u travnju. Oni koji imaju međunarodni ugovor obično uzme još 2 mjeseca otprilike da se to sve administrira, dakle najkasnije do srpnja. Jednokratna naknada za one umirovljenike čija je mirovina do 260 eura će iznositi 160 eura. Za one kojima je mirovina do 330 eura, 120 eura naknada. Za one kojima je do 470, 80 eura, a
onima kojima je do 610, 60 eura. Vrijednost mjere je, dakle, 700 tisuća umirovljenika, 64 milijuna eura. Rasprava u Saboru, zakon o doprinosima, ukida se dodatan doprinos za zdravstveno osiguranje, to je prevelo Ministarstvo financija, za 32 tisuća umirovljenika, čiji su mirovine iznad prosječne neto plaće, ukida se dodatni doprinos koji su oni uplaćivali, pa im se raspoloži dohodak od mirovine povećava za 3%, na taj način rješavamo još jedan relikt iz onih antirecesijskih mjera iz 2009. godine, uvjetno kroz ovaj zakon rješavamo i pitanje koeficijenta za samostalne umjetnike, vrijednost ukupno 13 milijuna eura. Hvala. Mali podsjetnik, dakle ovo je samo za umirovljenike, 62 milijuna eura COVID kriza, energetski dodatak 59,7 milijuna eura, inflatorni dodatak 62,4, božićni paket 62,5 i ovaj sada 64.